Ono kako se mi bavimo kulturom ovdje u Srbiji je žuto. Zatrpana je tim žutim korovom koji cveta na sve strane, koji postaje model mladima, koji postaje očigledan primjer kako mogu da se zarade pare, da se dobro živi tako što se proda obraz, grudi, zadnjica ili šta god treba. I umjesto sramote i poniženja to donosi odličan profit u suštini. I da ljudi koji to rade, na kraju im raste cena zbog toga što su se to pokazali u ovom ili onom izdanju svoje spavaće sobe. I da je to eto, odličan model kako se može profitirati i živjeti. Sada kad to predstavite omladini, ljudima, deci i tako dalje, kolebaju se, naročito ako su pod pritiskom kredita i u jednoj užasnoj brzini, jednoj histeriji odrađanja raznih poslova koji samo služe eto da se otplati to što